Lijep pozdrav poštovani gledaoci i slušaoci ovog podcasta. Moje ime je Mejdi Sulejmani, a meni je veliko zadovoljstvo što ću ovu epizodu 8. po redu. Po drugi put, tako je, po drugi put jer nam je nešto tehnika zakazala, to je kablo. Pa evo, po drugi put ugostiti sjajnog muzičara, mog prijatelja, brata, čovjeka s kojim sam proputovao hiljade kilometara spavajući na njegovom pozamašnom ramenu, Meho Radović, još jednom sjajan muzičar, sjajan lik s kojim je uvijek zadovoljstvo raditi. Lijep pozdrav Meho i dobrodošao. Hvala također. Evo ovako, pošto smo mi već jednom pričali, u stvari pričali smo puno puta iza kamera, jel? Ja hoću da ljudi znaju nešto o tvojim muzičkim počecima. Ispričaj nam nešto što oni ne znaju. Jo, evo sam već jednom pričao, hajde. Hajde, brate. Ja sam se sasvim slučajno počeo baviti muzikom. Otcu je to bila želja. U stvari, meni je deda rahmetli, bio sam ovog svirao harmoniku po teferčima. I nešto sam ja to probirao, nešto sam ja to sa njim učio. Međutim, nisam ja to nešto bio plaho zagriz, onako mi je bilo interesantno. I onda je otac jedan dan došao i rekao kao ili ćeš da igraš folklor ili ćeš da sviraš harmoniku? I onda je to meni ćeš igrat folklor, hajde. I ne mogu da te zamisli, majke, im fesi trokorak. Šti kolike bi to šalvare trebale da budu? 933 litara po skali. Što kaže Đemša, šatorskog krila. Uglavnom, počnem ja tako ovdje u kulturničkom društvu u Vogošći, da učim svirat harmoniku. Ko te učio? Učio me Midhat Tajnđić, profesor nastavnik, kojeg pozdravljam. Sa njim sam te neke temelje stekao generalno oko muzike i to, koji naravno dan danas su mi temelje za sve ovo ostalo što sam postigao. Nakon toga upisujem srednju muzičku školu, upisujem teoretski odsjek, kao ne možeš harmoniku, nemaš nižu muzičku školu, formalnu, tamo vamo. Hajde upišem ja teoretski, kad upišeš teoretski glavni instrument je klavir, a imaš kao sporedni biraš šta hoćeš. Ja sam stavio na spisak harmoniku, međutim od tog nije ništa bilo, nego dobijem klarinet. Hajde nešto to, meni tad ja se razočarao bio. Čekaj, kako si dobio klarinet? Samo tako dobio klarinet? Ne, popunjena klasa bila. A i ti kao ideš... Dva profesora su bila, tako je, dva profesora su bila harmonike i bila je popunjena norma, ne mogu te primiti. I onda te tako zveknu gdje ima mjesta, znaš. Tako sam igrom slučaja počeo da sviram klarinet. Bio u klasi profesora Adnana Cice. U međuvremenu se prebaci na solistički instrumentalni odsijek, pa sam uporedo dva odsijeka završavao. I eto, uspješno 4 godine, nakon toga pametno samo jedan odsijek upišem na akademiji. Diplomiram, magistrirao nisam, nemam ambicije. Iako sam sve ispite dao, ali eto nešto mi to... Čemu? Nije ti više interesantno? Pa nije, mislim, sad ja vješati klasičnu muziku, nemam baš tih ambicija. A ne radim sad neki posao, da treba neko državno instituciju, da te traže master. Ovo što radim ne treba ni osnovna. E, a kako ti je bilo preć sa harmonike na klarinet? Vjerujem da nisi, jel da ti prije uopšte imao dodir s klarinet? Jesam ga slušao ovako, znaš, na koncertu, pa vidiš ima neko svira klarinet. Pa konfuzno je to bilo tad, znaš, još ti dijete, tinejdžer, ali sam se prešao to jako brzo, čak mi je to jako i dan danas pomoglo što sam svirao instrument koji je polifoni, koji ima tipke i tako. I generalno zbog znanja i zbog harmonije i zbog svega, tako da mi je to jako pomoglo i dan danas me to drži. Znaš, ali bilo je tu povuci, potegni u start. Znaš kako tu vađački instrument je nezgodno. Najgore mi je kada dobijem učenika pa kada je početnik. Joj, to vrišti, skiči. Znaš, ti sve sa strane, haj ponova. Jel gore to ili kad violinu početnik svira? I to isto skiči. Tu je to neđe. Znaš, tu su ovi instrumenti, klavir, harmonika, gitara, to je malo zahvalno. Znaš, pogotovo klavir. Stisniš tipku, izađe ton, znaš. U okvirima normalnih, u naš, frekvencija. Mada i to zna biti, naravno, kad je pravi instrument nije isto, isti klavir, dvojice različiti ljudi sjednu da sviraju, znaš, nije isti ton, uvijek imaju te neke finese, međutim, kako god okreniš, to je puno lakše, znaš. E pa šta ti je prevagnulo da ti odabereš klarinet, a ne harmoniku? Pa prevagnulo mi to što nije bilo mjesta. Pa okej to, ali prvo si harmoniku počeo svirat i onda ti odabereš klarinet, razumiješ što nisi rekao, hajde dobro, ovo sam završio, znaš. Šta ja znam, pojavila se neka ljubav prema tom instrumentu, onda onako savjet, znaš, od nekih ljudi koji nisu ni u muzici, ono, logičnih savjeta je tu bilo, ono, hajde... Malo je klarinetista, ja. Harmonikaša kada ima, znaš, svakom čošku. Istina. Znaš, ovako ovo nema, možda to, ono, kao bude neka prekretnica i tako i vi. Znaš, samo, ali naravno, međuvremeno se desila ljubav s tim instrumentom, znaš, zavoliš sve što je vezano za taj instrument, posvetiš mu se. Hajde, ja sam neko ko svira malo više instrumenta i stvarno je to najinteresantniji meni. Instrument najveći izazov, jako ono raja sad, hajde ovo će ljudi koji su muzičar shvatiti, znaš, ono, ko hajde, ba ima samo jedan linija, ne možeš svirat akord, ne možeš ništa, razumiješ. Ali dobi ima jedna druga stavka, znaš, ono, generalno za dovače, opet s tog aspekta, gdje sviram više instrumenta, mislim da mi je nekako instrument kroz koji najbolje možeš pokazati emocije, jer bukvalno ti kontrolišeš iznutra. Tako da, teško te fraze, te dinamičke promjene izražaja možeš dobiti lupam na klaviru. Tako da, ono, to se baš osjeti kad neko iskreno svira neki domaćinski instrument, zato što baš bukvalno iznutra izlazi ta muzika, to se baš čuje i osjeti. Znači, recimo, još dvojicu, trojicu da istu liniju ko ti odsvira, bilo bi velike razlike, ali tako? Baš tako što je dinamičan instrument, toliko dinamičan. Pa jest, on je jedan od instrumenta koji ima najveći opseg dinamički. Od jako tihog do jako glasnog. I ti si tu samo klasiku svirao, je li tako? U školi samo klasiku i otkud ti u ovim orijentalnim vodama, jer ja tebe znam tako. Ja tebe vrlo malo znam iz orkestra. Sasvim slučajno je od profe CD1 kod mene završio. Stvarno nije slučajno mu čovjek dao, ti poslušaj, mislim da bi ti to mogao skopčat. Jer sam ono, znaš, već u školu zvažio za neku ko ono muzičar, ne samo svirač. I hajde ja sam to malo dobio CD, sjećam se bio ono, piratki. To sam tad kopirao kod naša gotovo. Pišao ime albuma The Joy of Clarinet i Husnušen Lendirđi. I ono, znaš, hajde rekao da poslušam i vidim, vidjelo mi se totalno drugi zvuk instrumenta, nije ono što sam ja navikao. Sve drugo, da. Znaš, onda i ta mikrotonalnost itd. Drugačija vrsta harmonizacije te muzike, znaš, ono baš mi je to bilo interesantno. I eto udubim se, po dobrih jedno 10 godina sam ja to istraživao. Mogu reći da sam tek u zadnjih možda 2-3 godine baš ono nadošao da sam dobro shvatio tu muziku. Dotac to sve bilo pokušaj. Jutro se vozim i naleti na jedna ilahija koju sam snimio prije, pa hajmo reći 12-13 godina. Kad sam tek ušao u te vode. Jel bilo i ovo? Ofirno mi je bilo slušati. Joj majko mi je. Znači meni ofirno. Znaš, ono, kad si kod djete uđeš u to... Moraš mi reći poslije koja je, pa da preslušam. Ej, nente, ja, Habib, Rejan. Joj, Ima na spotu, ja u bijelom, na kulu sredari, znači... Je li to kad Kartal pada? Pa da, jest. Ta pjesma. E, morate to da pogledate. Jedan dio naš zajednički prijatelj, Hars Kartal, isto bio u istoj grupi Rejan i u tom spotu. Oni idu negdje, gdje je ono bila kula? Srebrnik? Srebrnik. Oću Srebrnik. I nešto se penju i slow motion je i sad svi su ovako u redu i vidiš ako u pola frke kako Kartal se kliže i pada i to je ostalo. Ne, na snimku se to ne vidi. Ama vidi se čovječ. Ne, vidi se da se nešto, ali izgleda kao da se sageo. Znači kao da je stepenca. E sad ko ne zna... Ne može kakva stepenca kad je ruke digo, znači ja sam to vraćao. Ja nisam od vas skontao, kada smo rekli da sam skontao da je čovjek pao tu. Jao, tačno to. Jer smiješno je to režisijer i ostavio. Na kraju, hajde i to sve. Ali hajde, dobro je to sve. E pa dobro, i ti sad uplovi u te orijentalne vode, to te zanima i je li ova klasična muzika malo zapostavljena bila? Je li škola malo zapostavljena bila kad si ovamo to skidio? Koliko ti uopšte možeš budući da je duvački instrument? Ja sam čuo da je trubu jako teško svirat dugo. Recimo kad sjednem ja sviram gitaru 8-9 sati, ja mogu vježbati. Ali recimo trubu ili neki duvački instrument je malo teže. To je Miron na jednom workshopu rekao baš da je problem to. Pa zavisi. Dođe brzo do zamora, znaš. Ja. Pa dobro, imaš ti sad raznih tehnika sviranja duvačkih instrumenta. Ljudi su prije bilo sasvim normalno, ono, da neko ko svira domaći instrument ima bruh. Razumiješ? Da. Je to silom gurala i svirala. Međutim, malo je to danas sve napredovalo kako je ta, mislim, ja ne volim reći klasična muzika, muzika iz perioda klasike, ta ozbiljna muzika koju mi svi školujemo, kad je došla u neku tu fazu današnje, savremene, moderne muzike, imaš raznih zahtjeva, pa su to ljudi krenuli istraživati kako to nešto da dobiju i nadošli su na to da imaš jako velik produkt, u smislu jako velik ton sa puno malo, sa pravo malo energije, a prije to bilo obrnuto. Znaš, ljudi, ne znam, 60, 70, 80 godina su svirali na silu, ali rezultat bio jako malen. Tako da, i sam instrument od usnika pa nadalje, trpski, sve to malo napredovalo, ti možeš dobiti malo veći rezultat. Ja sad govorim konkretno za klarinje, trubu, ne znam, da sviram, nešto sam malo kao pokušao. Vjerujem da jest naporno koji svaki duvački instrument, ali nije to naporno što se tiče disajnih puteva, diafragme, nego baš to da, što se tiče ustana može biti naporno, jer, znaš kako, u samom zakonima fizike akustike, nešto da bi proizvelo ton treba da titra, da vibrira. Oknije žice na gitaru, ona vibrira. Kod klarineta ti je to jedan komad drveta ovako koji staviš na osnik, i on kako je, on je premalen, kako vibrira, tako se proizvodi ton. Kod trube su to usne. Da. One vibriraju. To može biti da je malo napornije, konkretno. Što se tiče vam, sad kajem klarineta, može se baš podugo svirati. Znam, u fazama dok sam radio svadbe, znalo se tu i po 12 sati u cugu da te udrljaš, znaš. Tako. Kad se desio prvi angažman što se tiče klarineta? Sjećaš se prve svirke, prvog koncerta? Koje svijer muzike? Pa ne znam sad koliko si ti klasičnu muziku... Pa svirao si, imaš ti kroz školovanje, imaš redovno koncerte. Znaš, ali hajde, dajmo reći neki javni nastup, mimo ozbiljne muzike, je isto bio rejan. A ti prvo s njima počeo? Ja sam sa njima počeo svirati. Imao možda 15, 16 godina, možda i 14, ne znam. Uglavnom prvi, drugi i srednji sam bio. Sa njima sam počeo radit, i sjećam se, taj koncert je bio na onom mostu između Vješnice i bazena Bembaši. Aha, dobro znam. Tu smo svirali, to mi je prvi nastup javni, hajde sam izašao negdje nešto odsvirat. Tako, to su bile ilahije. I dan danas ja bavim ilahijama, to je muzika koja je jako bliska, generalno mojoj svirci. Tako da... A ono što me zanima je kako ti nisi uspio u filharmoniji da sviraš, jer mnogi tako školi onda završe, jel tako? Pa radio sam tamo honorarno. Honorarno, ali nisi uspio za stalno. Nisam neke se to... Pa mogu reći političke igre nešto odigrale, znaš kako to kod nas funkcioniše zapošljavanje. Tako da baš nisam imao priliku, radio sam, mislim, 3 godine sam radio honorarno. Radio sam 10 godina kako sam student. Svako malo, znaš, neko je na bolovanju, dođe, zamijeni ga, imaš preporuku i tako. Ali da sam bio stalni honorarac, jedno 2-3 godine sam tamo radio. Mislim, super iskustvo, sve super, bilo je tu jako dobri dirigenata koji dođu svana, zanimljivo je to rad, znaš, što najbitnije je državne jasle, dobro plaćeno. Da. Znaš, malo, mislim, ovako kad čuješ, radiš 3-4 puta, sedmično po 4 sata. Da, to je super. Za razkod konvencionalnog posla, smiješno. Tako je, razumiješ. To je super. Sad s ovog aspekta se ne vidim da bi to mogao ponovo raditi. Nešto mi je sad drugo postalo puno interesantnije. Šta ti interesantnije sad postalo? Puno mi je interesantnije bendovska svirka. Znaš kako ti je to s klasičnom muzikom? Super je to super temelji. Imaš ti tu istraživati svega. Međutim, ti... U 99,9% slučajeva sviraš nešto što je neko drugi komponovao i striktno to moraš tako odsvirati jer ti to piše u notama. A ovako ne znam, kad radiš svoj neki autorski projekat, pogotovo s bendom, uneseš sebe. Tako ti nešto što iz tebi izađe, ti to tako sviraš, pogotovo ako sviraš svoje autorske stvari. Onda nemaš ti ograničenja, ko što je vamo. Šta ti piše, ti odsviraš. Vamo možeš vidi nam padne ti da promijeniš neku frazu, pa ti bubnjar drugačije prelaz odsvira, dobiješ drugu inspiraciju, posjetite, nešto, to tamo nema. Iako, Što se tiče, ajmo reći, s te neke strane emocije, ta muzika ima jako neograničen pristup emociji tu. Pogotovo ako idemo vamo, što je bliže nama, tipa, ne znam, romantizam, pogotovo impresionizam. Debussy je po meni genijalan kompozitor i njegova djela, bukvalno imaš prostora da ono svaki put drugačije to nešto malo izneseš. Ali opet kažem, ti si ograničen, tonost uvijek isti. Ti nemaš prostora da bilo šta drugo... Naravno, bez ikakvog nešto omaložavanja te muzike, to je genijalno, opet kažem. Stvarno, ta djela su, to su ono genijalni umovi pisali. Pogotovo kad uzmiješ orkestarske neke stvari, simfoniju, kad kreneš analizirati kako šta. Da je to stvar sonata u orkestarskom obliku, pa kakav je oblik to, harmonije kao je se dešavaju, boje kako se igrali. E baš sam jutros, ja u skafu pustim sebi i Schuberta sam pustio i samo se fokusiram na jedan instrument, lupam, oboa ili violine ili... A šta si slušao Schuberta? Sad ću ti reći. Aj, baš me zanima. Sad ću ti tačno reći. Schubert je inače poznat po vokalnim dijelima i po klavirskim. Ne, pardon, Schumann je po klavirskim, to sam pomiješao. Sad ću ti reći, slušao sam, evo, Simfonija 9 u C duru. Schubert, to nisam svirao nikad. I toliko je to, čovječe, zamisli jedan um da tako to osmisli, da ovo isviraju ovo, isviraju ovo. To da, poslušaj Debussya nešto, bilo šta. Jer to je već period koji izlazi iz nekog ograničenja harmonije koja je bila do tad. Jako striktna, ono, već se igra sa nekim, ono, tim tangent-polarnim sistemima, razumiješ, u harmonijama, i to je jako zanimljivo. On je volio da se igra s bojama, tačno je znao u akordu koji instrument će u kojoj lagi da se igra taj ton. Sjajno. Razumiješ, i tačno se igrao s tim i ono, baš je genijalan. Znam si tih umova. Ne, ne, to je, znaš... To je to, ali tu su meni najgenijalniji sami kompozitori, znaš. Pa naravno, pa da. E sad, ono, znaš, nekako, ono, možda će neko, dosta ljudi osuditi, kao ono virtuo, znaš, umjetnik, svira ovo, ono, ti sviraš nešto tuđe, nekog drugog genijalca. Sviraš u biti cover. Pa u principu, da. Jel' tako? U principu, da. E, sad, jedna stvar o kojoj razmišljam, ono, pošto ja nisam nikad muzičku školu išao, nekim kažu super što nisi, nekim kažu opet, pa eto, znaš, šteta. E sad, moje viđenje je toga da malo je tu prostora da se ti izraziš kao ti. E sad, koliko ćeš vremena ti imat nakon što ti to odsviraš sa orkestrom, što ti pročitaš to s lista, da se posvjetiš i svom autorskom radu i svemu i koliko ti možeš u stvari. I ti čitav život tu radiš, tih 4 sata u danu, i čitav život prođe u čitanju s lista. Pa, to su različiti svjetovi totalno, razumiješ? Nije neko ko se tim bavimo ograničen i umno, intelektualno i mogućnostima, razumiješ? To je njegov izbor, to ja smatram tako. To što kažeš, dobro je što nisi išao. U većini slučajeva, nažalost, to jeste tako. Zato što je kod nas sistem školovanja u muzici jako, jako, ne znam kako da se izrazim, ne mogu reći glup, ali... ne znam, beskorisanje totalno. Znaš, ono, učahurjete u to da tebi sigurnost to što ti imaš ispred sebe, a ne možeš ništa vam, ono, drugo, napreduješ na nekim drugim poljima. To sam davno čuo od Mursa Varajića, on je u srednju muzičku upisu i gledao ono kao nešto kao, dajte ljudi, ovo je zastarjelo, mislim, i ispiše se. Znaš kako, Japanci radi na sistemu da uopšte djecu, ono, ne znam, do nekih tinejdžerskih godina uopšte ne uče note. A svira ozbiljna klasična djela. Dobro, pa kako sviraju? Uče ih, ono, znaš, vizualno. Ma da. I po sluhu. Sjedniješ učenik, haj sad učimo, lupam turski marš. I sad ti tega da gadam. I on ti gleda ruke i tako pamti. A, da. Razumiješ? Ko što? Lupa, mi skidamo naše repertoare. Maja. Lako kad nešto dobiješ, ono, za koncert neki ili za, ne znam, nekog izvođača. I na tom sistemu, da znaš, tebe znaš kako ti je to? To ti isto da ti neko uči prvo slova, a nije ti još naučio da pričaš. Mislim da je to malo povezano. Da. Na taj način. E tako naši uče muziku, znaš, djecu. U muzičkim školama uče te prvo slova, pa što onda nauči svira. Ona je da pričaš. Mislim da je to malo apsurd. Da je, ja sam nekako kroz svoje školovanje to radio uporedo. Znaš, onda je to rezultiralo najboljim mogućim rezultatom. Best of both worlds, najbolje od dva svijeta. Da sam oboje kombinovao i da sam na taj način funkcionisao. To je super i zato sad ja ne poznajem stvarno nijednog klarinetistu koji može sve odsvirat ko što ti može svirati. Ti si meni uvijek broj jedan poziv za sve. Majke mi... Zato sam jedini izbor. Nisi, brate, ima ih, ali nije to... Ne znam. Ima stvarno kolega koji se bave tim isto. Samo što sam ja jedini tu koji je u tu neku mikrotonalnu muziku zašao baš duboko. Pa zato ti kažem, ti si od toga... To je danas trend ovdje kod nas. Pazi, onda ti sad kad zagledaš najveće, ajmo gledati world music scenu. Znaš, ono, sve su ti ljudi koji iskombinovali mikrotonalnu vamo. Ibrahim Aluf, Džafer Jusuf i tako dalje. To sad interesantno. Zahvalna je ta muzika za kombinovat sa bilo šta drugim. Kako nije. Razumiješ, još sam Sevdahom kako kombinuješ pa možeš iskombinovati. Razumiješ. Mene zanima kad ti otišao u LA, u Chicago, u London i da doneseš to što ti sviraš, zanima me kako bi prihvatili to ljudi. Imaš to tamo kod njih. To je prihvaćeno već. Jel? Pa ne znam, nisam toliko, ajde znam, ok, Ibrahim Aluf, ali ti kao Meho, jer ne vjerujem ja da i taj Ibrahim Aluf, on je sjajan, ali sad toliko da pliva i kroz romsku muziku i kroz naš, i kroz ovo, i kroz ono, i kroz narodnjake balkanske, a ti si tu... Dobro, ja to imam tu sve, jer to je bilo interesantno. Znaš, zato... Vidi, imaš New York Gipsy All Stars, znaš i... Naravno. On su na američkom tržištu probili taj... mikrotonalni svijet i napravo su stvarno bum. Ne samo tamo, nego i kod nas, ovdje u Evropi. Tako da je to njima poznato, ali on su ga baš američki uradili, znaš, ima dosta elektronike, ima svega. Mislim, dobar band, stvarno dobra svirka. A sad nešto, neki world, i sa primjesama naših balkanskih narodnjaka, to slabo ima. Ima Vladimir Karparov, ne znam jesi čuo za njega. On je saksofonista koji je završio džez. Bugarin je, a svira i bugarsku tradicionalnu muziku. To je jako zanimljivo, to poslušaj. Znači, pola improvizacije džez, pola je ubiva. Ne. Znaš, svega. Baš interesantno. A ne znam, ostatak benda mu uopšte nisu, znaš ko još ima bend? To je, po mene, ja mislim, u toj kombinaciji možda je čak i prvi bend ikad što se tiče world musika na taj način. Zovu se Farmers Market. Jo, kako mi to nešto mi je... Oni su iz Norveške. Ja sam čak jednom svirao sa njima. Da? Pošto sam radio s Ivan Hanovom 3-4 godine. Potrefili smo se zajedno na jednom festivalu u Norveškoj i tad sam krenuo njih da googlam šta se, jer mi se pravo svidjelo. Zanimljivo je to što je, a imaš bas, bubanj, gitaru, harmoniku, harmonika svira i kaval, ujedno, imaš saksofonistu. Svi su Norvežani, osim harmonikaša i saksofonisti. I bukvalno im je takva svirka. Znaš, vamo je evropska svirka totalno. Ravno, znaš, i vamo satiru, znaš. Sve osim ravno. I prezanimljivo. I ne znam, prvi album njihov je 96. 7. godina. Znaš, a neko ko je to baš bio popularan u toj sferi muzike je bila Lača Tajfa koja se pojavila 2000. Kako su one, znači, ljudi su dijeli te CD-ove. Znači, to je išlo, čovječe. A pazi, njih... Čekaj, izvini. A prije Lačo Tajfe, šta sam ja slušao, otac je donio kasetu, jedi karanfil. Kako 7 karanfil. Je slušao to? To su Turci onda neki isto. Brate moj. Nisam to slušao. Poslaću ti. To je sjajno. Mislim, vjerovatno jesam, samo da mogu da se sjetim imenom. 100% si ti te teme čuo. Ne mi poznato to zvuči. Nebitno. Znaš kako, Lača Tajfa je ušla već u taj digitalni dio, znaš, kad se pojavilo lagano. Koja je to godina? 4., 5? Nije, malo prije. Još prije? 2., 3, malo prije. Znaš, za razliku od Farmers Market koji sam na 26. godina, bar razumiješ, kod nas ovdje rat još tek stao. Znaš, nije nikakva tehnologija bila. On se već ušli, znaš, u doba CD-ova, pojavio se internet. Nedugo nakon toga je se YouTube pojavio, znaš. Možda i tad, ne znam, stvarno. Uglavnom, ali taj band je djeluje oni dan danas, ali nisu nikad takav bum napravili. Su, ja mislim, prvi koji su taj fazom prosuli i tad su u Norvešku, u Skandinaviji su generalno napravili bum sa tim načinom razmišljanja, znaš. I jako zanimljivo, to mi je baš jedno zanimljivo iskustvo bilo. Divanhana i oni su bili istu noć, kao 2 koncerta, znaš, jedan za drugim. I onda smo se mi kao sprijateljili, znaš, sa njima. Nismo u kontaktu, ali imamo, znaš, razmijenili smo mailove. Super. tu i Šteman, sjeti se sad njih, mogu sam im se javiti. E pa eto. Elem, spomenuli smo dvije stvari, to je Divanhana i to je romska muzika koju ću malo kasnije, Tman, da predstaviš projekat, sjajan projekat. Kako je došla Divanhana na red? Otkud ti poziv taj, ko te zvao, kako, jer ja tebe isto jako dobro znam istog Sasu i prije nego što smo ti ja svirali, prije nego što sam ja došao u Sarajevo i nešto svirao tamo ovame, tebe znam iz Divanhani i to mi je bilo top, tu se uklopio sjajno. Jel to bio prvi ozbiljniji projekat tebi? Nije, nije. Prvi ozbiljni, stvarno ozbiljni projekat je bilo Marija Šešić i Dramar Project. Jo, jel to prije Divanhane je bilo? On su došli na taj koncert i tu su me čuli. Šali, stani, koja je to, jo čovječ, koja je to godina? Možda 2011. Prije 12 godina. Kad sam ja to gledao na TV-u je bilo onako... Ja sam bio još na fakultetu tad, bio možda druga, treća godina. To je svirka, strašno. To je Amar me nazvao i kao eto pravim neku priču, ima SevdahFest. I to je bila možda druga, treća godina već tog festivala. I kao imam ponudu da okupim ekipu, da ovo ono hoćemo, šta ćemo. I tad smo se našli Amar Češljar, Murs Varajić, Almir Nijević, Elvis Bečar, ja i pjevala Marija Šešić. I to je prvi moj ozbiljan projekat na kojem sam radio i odmah u startu u glavu s jako dobrim osjećarima i super iskustva. Ono je top i svirke je top. I što takvi projekti ne opstanu kod nas? Što kod nas nije opstao taj projekat? Znači, direktno mislim na taj projekat. Taj projekat mi smo radili još 2-3 koncerta. Sjećam se, jedan koncert je bio u Bihaću. Jeste, SevdahFest. SevdahFest. Tako je. Radili smo skoro prije par godina, prije 5-6 godina neki event u Sarajevu, samo s drugom ekipom, s drugim sastavom. Ne znam šta je tu, to treba Mara pitati. Najvjerovatnije on zna odgovor na to. Da li je svak svojim putem, da li šta je obaveze, ovo ono, ne znam. Meni je žao isto, meni isto to je stvarno... Prava je šteta, ono je vrh. Ono je tako dobar spoj i modernog, ali i tradicionalnog, i orijentalnog. Bilo on je svega. Top pjeva to. Bilo on je stvarno svega, ono... Bilo je... Jako je puno proba to bilo, znaš, to je sve nastalo nekako u hodu. Naravno s nekim planom, ono, koji Jamar imao. I bilo je to jako zanimljivo, ono... Baš mi je žao što, na primjer, sad kompletna ta ekipa, pogotovo ja sam tad najmlađi bio, sad ne znam, 20 godina. Da. Znaš, ono, sad to totalno drugačije odsvirao, totalno u nekom nivou s drugačijim pristavom, mislim da bilo još bolje. Znaš, ali jednostavno nije taj projekat nešto zaživio iz nekog razloga, da li je Božja sila, šta je već. Znaš šta je, često kod nas projekti ti ne zaživi, ja znam projekat koji si radio sa, koji je tu Mujo Behmen i kako se zove ovaj? A, Sarajevo Gypsy Band. Sarajevo Gypsy Band. To je bilo nakon Divanhane. I čovječe... Da. Prava je šteta što ti projekti, ja mogu ti more nabrojati dobre svirke koje bi svijet sigurno... Ali u čemu je, jel mi nemamo menadžere, jel mi nemamo PR, jel mi nemamo love, nemamo love, jel mi nemamo javni servis koji će kvalitetno to promoviše, nemamo. Nije to, najveći ti to problem bio do ljudi u bendu, znaš, koji ono, ili hoće ili neće da se potruditi, znaš, ti to... Jer mi je šteta, jer ima world music je, to je čovječe scena ogromna, ali pratim, lupam bendove iz raznih krajeva svijeta, mora to biti Finska ili bogate zemlje, znači Rumunija, ali opet čovječe ljudi su i idu balan, ali pazi, i oni nisu sigurno ni upola kvalitetni koliko su ti projekti. Evo, recimo, taj Amar Češljar što je radio projekat, recimo Sarajevo Gypsy. To su genijalne stvari, čovječi. Pravo mi bude krivo i bude mi žao što to ostane samo u tom nekom lokalnom domenu i to nikad neće prežaliti što tako te stvari ne zažive, kako zaslužuju da zažive. Nije to, nije najveći faktor sa tu muzičar, tu koji ono... I očekuju preko noć da se nešto desi, što nije realno. Mislim, jes realno, to baš moramo da se na faka poklopi totalno. Druga stvar, stvarno treba tu trud neki, znaš, i ono istrpljenje. Znaš, šta će se desiti, hoće li se desiti, šta, znaš, neće, onda ajmo promijeniti. Znaš, nema raja ni živaca, ni volje da to tako na taj način pristupi. Znaš, ok, odrediš jedan projekat, idem u tom smjeru, odo tako u rad. Nije prošlo, idem drugi. Sistim ljudima s drugim ljudima, znaš, raja nema to vremena. Mislim, što je razvojeno na neki način, jednostavno, kod nas je život ovdje je postao da status preživljavanja. Tako, to hoću baš da kažem. Ono, jako rijetko ono, da ljudi imaju sebi tu slobodu da rade i nešto iz ljubave, a da ne obraćaju jako puno pažnje na interes tu. Znaš? Tako je, tako je. Tako da ono, jako je teško to spojiti zajedno. Znaš? Tako da mislim da je to samo razlog što se ti projekti nisu baš toliko zaživili. Ali dobro, nikad ne znaš. No, možda se sutra desiti da jedan do tih starih projekata sam očepi u povrke. Neko čuje u Zimbabveu, znaš, okupite se, dolazite vamo, razumiješ, onda to bude odskočna daska. Ali, mislim, za svaki taj projekat je meni jako drago što sam bio dio toga. Pazi, sve je to iskustvo više... Pogotovo meni kod dijete tad, razumiješ. Naravno, da sa takvim muzičarima sviraš, to je sjajno. Tu naučiš svega. Ma kako nije. Znaš, to je tako. A drugi projekat koji je... Spot je snimljen ili spotovi, šta ste snimali vi? Uglavnom, da mi ti reci sve o tom projektu sa Ivanom Kurtićem i to mi isto fenomenalno i top i nadam se da će to više da zaživi nego ovi projekti. Moram da počnem iz početka. Iz početka. Kao prvo, nastao je projekat koji se zove Šems. To je projekat Duo, ti i ja. Tako je. A i to ćemo završiti, mislim. I to ćemo završiti i to će ubrzo izaći. Pošto sam ja tako kad nešto se zagrizem za nešto, euforičan sam, pa odmah čim privedem jedan kraj, odmah razmišljam kako su drugi. I onda je došla ideja s tobom, hajde radimo s nekim pjevačem, tamo, vamo. Ti si na kraju odustao te opcije, onda se meni otvorila druga opcija u glavi. Lektivno, totalno. I palo je meni tad na pamet, još sa Šems, ako se sjećaš, da kontaktiram Ivana. Jer se Ivan ja znamo od prije iz nekih drugih okolnosti. I ponudim mu tu opciju, hajde uradimo solo tvoj i moj album. Autorskih pjesama Ivanovih, da ja radim aranžmane, pripremim muzičare, to snimimo sve i bacimo na tržište. Njemu se ta ideja svidjela. Naravno mi se svidjela, pošto je on vokal koji nema ograničenja ovdje, stvarno. Meni je to super. Znaš kad Messi uzme loptu, pa ono pimpa ono glavo, pa je tako pjeva. Ne, on je, znaš, ono stvarno, ono kad bi gledao, evo, na Balkanu, hajde da nađe nekog, ki bi mogao raditi neku world priču. To je on. Znači, to je on. A da nije Sevdah. Da. A da nije Sevdah, stvarno kod nas ovdje ima opcija. Ako hoćeš tu neku priču. I hajde onda sam povezao tu romsku priču, romsku muziku, da on autorski uradi na našem i na romskom jeziku. Tako da smo snimili 10 pjesama. Od toga ima autorskih Ivanovih, je li tako? 10. Sve njegove autorske? Da, samo za jednu pjesmu je muziku radio neko drugi, ali je tekst na toj pjesmi njegov. Super, što je sjajno. Sve njegovo, ima još jedno i dvije da je tekst neko drugi radio, a da je, uglavnom on je... A, ja sam mislio, vi ste pola s obrade neke, a pola ste... Ne, svaka je sve jedna stvar i autorska. Ekipa koja je tu radila je stvarno, opet će se spomenuti Amar, ne znam, bio je Mujo Behmen je snimao gitare, Dino Šukalo. Imamo i saradnju sa jednim harmonikašem, pijanistom iz Srbije, iz Kragujevca, Ivicom Đokićem. On je snimio na 2 pjesme, dao svoju notu tog svega. Sad ne znam, da ne zaboravim nekog ko je tu još snimao. Borjan Milošević je snimao, na primjer, isto bas na jednoj pjesmi. Bokica. Bokica. Joj, dobro se ga izvuku malo da svira, bas mi je godinama svirao. A, bilo je to duže pregovaranje, jest. Ja, djeću meha, znaš čak kad nisam svirao, jedno mi bas u studiju stoja, to nisam otvorio. Tu, Osman je, naš drug Osman. Koji je u Amsterdam trenutno isto snimio bas. Hajde sad da ne nabrajam redom, sve zaboravit ću nekog. Jako je puno tu saradnji bilo. I produkt je generalno jako zanimljiv. Mislim da je nešto što će... Znaš kako mi smo pristupili, gdje je došao Ivan prvi put ovdje, hajde, nego što smo počeli raditi. Jer smo već nešto počeli raditi, pa pričamo, zato što smo obojice na to da je ovo nešto što baš gotivimo. Znaš, da baš nas zaboli briga hoće proći. Ali tako treba pristupiti svakom projektu bez kalkulacije, čovječe, dam sebe i čao. Ja mogu misliti šta će biti kad Šems izađe, kao ja jer stavio klarinet i električna. Ali koga, čovječe, mene prvog nije briga, to je to, bre. Pa evo, od naših zajedničkih prijatelja sad dobio komentare da je ono bez veze. Ne tangira me, znaš, uopšte. Tako da uradio sam nešto što se meni sviđa, onako kako bi ja volio da bude. Ali sam dobio i komentara da je sjajno. Da, Šems? Da. Da, jest, pa to je pomiješano uvijek. Tako da... To je pomiješano uvijek. Koji sve, neko voli južni vetar, ja ne volim neko... A i ovo je sad bilo, joj, što si iz Srbije doveo, što iz Srbije radiš, znaš, ono tako. Njemu je bilo što u Sarajevu radiš, album, znaš. E, de ti sad nastavi sa dobrim stvarima. Ma ja, to nije bitno. Tako je. Ništa, to je to, to je produkt, snimili smo za svaku numeru, što je jako zanimljivo. Da je neko za cijeli album i za svaku numeru radio video. Bravo. Album Čizaš takav. Znači svaka numera će imati video. Koji izdavač? Izdavač Atex Media. Atex Media će to izdat. Mislim da će to biti neki projekat koji će se, što bi rekao jedan moj drug, to ili neće niko slušat, ili će ono biti kaos. Ili će svi. Ja mislim da je ovo drugo. Šta bude, bude. Sad ti kažem, meni uopšte nije mi bitno jer je to nešto što sam radio baš onako kako ja volim. Kako ja hoću. Bukvalno svaka nota i kolege koji su snimali, to je onako kako bi ja volio da bude. Što se rijetko desi. Znaš, vas da imaš nekog nešto, joj, ali eto tu smo, na primjer, Ivan, ja imamo iste ukuse po tom pitanju, da šta god sam ja predložio, hoćemo ovako, joj, može, super, znaš, tako da, bit će to jako zanimljiv produkt. Hoće sigurno, zato što nije ni on pjevač, jer on lik koji je naslušan muzike i on svira i to je čovjek s kojim je milina rad. Znaš, sad mi je pomalo, kad sam vidio kako ono fura, to malo mi je bilo ko krivo što sam odustao, znaš, ako joj ovo je pravo, dobro leti, a ono nešto, one neke, sva dobro čovjek pogriješi. Dobro vidi, znaš kako ovo je, ove numere ne bi na taj način mogle funkcionisati, razumiješ, možda bi se to i dalo riješ, ne znam dok ne probaš, ali ovo je bukvalno ovako trebalo, Božjana faka, to je tako trebalo da ispadne i super je, znaš, ja sam stvarno tip koji uvijek iz svega izlači najbolji, znaš, tako da, to je to. Šta najviše voliš da sviraš? Koju vrstu muzike? Koju vrstu muzike? Gdje je meho? Pa to je ta mikrotonalna, orijentalna, makamska muzika. A koliko je toga u romskoj muzici? Ima li uopšte? Pa nema. Nema, je li tako? Ima, kako ću te objasniti? Ima na neki način, znaš, samo što je kod nas temperovan sistem. Temperovan sistem, znaš šta znači, nemaš mikrotonova. Pa da, pa naravno, da. Znaš, onda dobiješ, isto kao što je Južni vjetar u 70. i 80. godina krenuli to da istražuju, pa napravo pjesme na kraju su dobili pjesme s modusima. A u stvari nisu modusi, nego su oni, znaš, jer nemaš, znaš, nemaš međutonova, nego, znaš, su oni pokušali to da iskopiraju, onda stvar su to makami bili. Znaš, pa vidi, znaš šta u ovim našim ima, jer sam ja to tako postavio. Zato te i pitam koliko si ti sada autentično romsku, nisi mogao, jel da... Ne, nisam baš mogao to u potpunosti da... Ali pazi, ni Ivan ne pjeva u potpunosti čisto i on zna da rašti... Zna. Dobro, on sluša svašta, znaš. To je super. On sluša svašta, tako da, znaš, neka ga navuče na taj način, pogotovo ako ja to postavim tako da posjeća na taj način, znaš. Ali vidjet ću, razmišljao sam, znaš, imamo još jedan zanimljiv projekat u planu, isto sa njim za neki gypsy i flamenko, tu bi se dalo prostora da se ubaci malo više mikrotonalne muzike, ali možda i naš drugi album, ako dođe do toga, nadam se da hoće, bude malo ipak drugačiji od ovog. Ovo je malo više Balkan world music, a da nešto malo orijentalnije pokušamo raditi. Dobro, na drugom albumu? Da. Ako ništa, barem neka stvar da bude baš malo onako... Ko što sam sa Šemsa, na primjer, Šems je... 100% je ono... Totalno makamska muzika, znači nešto ono... S tim da ima ono sa električnom i nekih ambijenata i malo drugačijeg pristupa, ali je... Ne, to je to. 80% je to. To je to, Taksim Trio, razumiješ isto. Jer Taksim Trio je isto zanimljiv, jer hajde, pored što ubacuju neki jazz moment, oni kombinuju... između orijentalnih muzike kombinuju pravce. Da. Aralsku i tursku. Naravno. Zato vamo ne vole, i vamo ne vole, znaš. Jer kao ne može se to miješati. Imaš tu zanimljivu priču oko turske i arapske muzike, da ono je tu neki nepisani rat. Kad mi kažu muzici ne može se miješati, ma sve se ba može miješati, što se ne mogu miješati, brate, pa vidit ćemo šta je. Dobro, može, naravno, imaš ti stvari koje je nelogično da miješaš, razumiješ? Ne sad stilova, sad govorim generalno u svijetu konkretno, ali ovako ono što se tiče, sve može, što da ne. Vi sad imaš ti ovaj pravac jedan, tu sam došao u zaključku u zadnje vrijeme, slušajući ono Ilahije, to, sad imaš jedan pravac gdje jako puno indijsku muziku miješaju, vamo. Poslušaj, naprimjer, zadnjih par koncerata Samija Jusufa, gdje ono... A to, da, slušao sam, jeste, tačno. Njemu je pola benda iz Indije. E, to, i postavka instrumenta je... Znaš, i meni je to jako, i ono je world. Kako nije, ček, pa naravno. Ono je world, razumiješ, ono je meni top. Baš preozbiljan i prezanimljiv projekt. E, šta planirate vi s tim albumom? I kad izlazi? Šta planirate? Hoćete svirat live? Hoćemo, naravno. Hoćemo. Čak prvi koncert imamo 23. augusta u Konjicu. Dobro. Album B trebao da izađe par dana prije. Da si sve kako ono dobave za dostalo, sad je to sve u fazi. Pa kako ćete spotove, mjesec po mjesec ili sve odjednom? Ne, sve odjednom. Sve odjednom. Sve odjednom ćemo mi izvekati pa šta bude. Znaš, ono je forčno pravo ukost. Ma to je super sve da preslušam. No ja odmah i odgledaš film. Pa ja, pa da vidim šta je. Ne, znaš kako... Snimili smo na više lokacija, imaju svaki spot je, ono, i video je vezan za njega, znaš, za pjesmu na taj način koji je rađena. Biće zanimljivo. Kako se zove album? The Other Side of Gypsy. The Other Side of Gypsy. Sjajno, to jedva čekam da poslušam. Jer je bukvalno The Other Side. The Other Side of Gypsy. To mi je super. Imaš šta još da me pitaš? Imam da te pitam što smo zaboravili, a riječ je o festivalu jednom što mi je stvarno srcu drag. A neš biti na njemu ove godine? Ove godine, nažalost, neću biti na njemu. Ali tu su ljudi koji više, tu su radili ljudi koji više nisu, nama znamo mi inako, mislim. I tu su sjajni ljudi koji još uvijek rade to i bore se, to je Zeman Fest, Novi Pazar, koji ćeš ti malci zavidim što ćeš svirat tu. Pa reci mi, hajde, reci ti nešto o tom festivalu, da ne bude da ja pričam, ti si mi gost u podcastu, kreni od početka, od Kene, od Mirze i želje da naprave nešto kvalitetno i ozbiljno. Zeman Fest je sad ove godine, je to, ja mislim, već šesti. Šesti, ja. Keno i Mirza su došli na tu ideju da se napravi taj festival u Novom Pazaru. I to je World Music Festival, koji je uspješno već šestu godinu. I svake godine ima jedna noć koja zove Glas Zemana, gdje se ljudi prijavljuju pjevajući tradicionalne, poželjno u world aranžmanima. I tu sam ja već vodim taj band šestu godinu. To je jedan sastav benda, ansambl, ne znam kako god se može nazvati. Mi ga nazivamo ansambl, je li tako? Ma ja, zvanči ansambl, ono više je band. Znaš, koji prati te takmičare, ti si tu već 5 godina svirao. To je jedan jako zanimljiv, jako lijepo mjesto je festival, bude na otvoreno, stvarno je to na nivou i baš mi je čef svaki godine. I imamo svi raje. Tako je, i volim i Novi Pazar, i volim tam otiš, tu sjajni ljudi. I znaš šta je još, to je ozbiljan festival po tome što se... maksimalno potrude da nalikuje na evropski festival, na jedan ozbiljan evropski festival, tipa od zvuka, od svjetla, od smještaja, do pristupa ljudima, pristupa... Najbitniji ambijent je tu, znaš, koji te posjeća na to sve. Tako je, pazi, oni se trude, ne znam, lupa, promo materijal, plakate su preozbiljne, i tačno vidiš da to organizuju ljudi koji se razumiju muziku i koji su proptovali svijet, koji nisu u podrumu kod matere živjeli, i onda su dobili poziciju i sad oni žele nešto kao da napravi, onda na četrmu Nana napravi plakat u Photoshopu, i tako se vidi da rade ljudi koji znaju šta rade. I to mi je sjajno. I prvi festival, kad sam bio malo skeptičan, međutim, kad sam došao, vidio sam da stvarno Keno i Mirza daju sve od sebe, da to bude svjetski. To je stvarno na zavidnom nivou. I publika je, znaš, svake godine iščekuju to, znaš. Uvijek svi isti ljudi već. Dobro, sad je već to tradicija. Ja, svi to je već tradicija, to je zanimljivo, što se baš dole dešava, znaš, ozbiljna imena su tu dolazila. Mi smo taj festival, sjećaš da smo radili u koroni, znaš ti to, kad 4 bilo u publici. To nam je bilo onako, sjeća se još više korone, brate. I ono je bila patnja. Kako ono užasno. Ovo smo mi nešto, festival bude uvijek na ljeto, smo mi nešto na zimu išli. Na zimu smo išli. Jer je bilo biće, neće, ima zabrana, nema zabrana. Je li oktobar ili novembar, ja nemam pojma, hladno je bilo. Išli smo ono kombijem, zima je bila, majke, sjećam se, rano smo krenuli, magla je ona neka, ja s toga svega sjećam. Ma sjećam se. I onda opet, i par mjeseci je prošlo, i prošla korona, onda smo radili festival, ono, znaš. Mene zove Keno, hoćeš svirati, ako on tom pokopi, ja, pa skoro prije sam nešto svirao. Kad prije, jeste se to sako približilo. Ništa, eto, to je to. Jel ima šanse, šta te zanima? Pa zanima me, jel ima šanse da nastupiš na tom festivalu sa Ivanom? Pa bilo je nekih pregovora za ove godine, međutim, nismo stigli završiti projekat, neke su druge okolnosti još desile, ali mislim da je, ajmo reći, načelno 99% od postignut dogovor sa njima da sljedeće godine svira. E, kako se zovete? Ko? Ti, Ivan, kako vam je ime projekta? A, Ivan Kurtić, Meho Radović. A, tako ste. The Other Side of Gypsy, to je nam neki kao zajednički solo album. Bravo, top. E pa dobro, Meho, pošto ti vidim da očigledno žuriš, a ja nisam. Da žurim ja, nego noko vidim, gledaš pitanja. Pa ne ima, pa čekam te da završiš, pa ja uvijek imam pitanja, brate moj, za tebe. Hoću da te pitam ovo. Jesi se sad samo bazirao na radu Hayat produkciji, radiš festivali, neke ozbiljnije koncerte ili dalje onako šarašno pa me zoveš nekada sviram? A zavisi kako kome, vidi, generalno, ti što sad nisam. Znaš šta je brkam prošli podcast i sad šta sam rekao, šta nisam rekao, razumiješ? To me malo boli. Brate, ja se ničeg ne sjećam iz prošlog podcasta, meni ovo sve novo. Ali nisam te postao, ja mislim da ti nisam puno starih pitanja postao, samo ono za početak, ovo me zanima. Ali generalno sam neke stvari zaboravio spomenuti. Vidiš, ima projekat koji je isto World, a spominjao sam ga prošli put, sad nisam. Hajde. Arel i ja, imamo naš zajednički projekat. Bravo, bravo. Da, već su neke stvari se plasirale ka javnosti. Tu smo sa našim pseudonimima. Arel i MX, to je neki kao orijentir. Slušao sam to nešto, je Arel objavljivao, to je super. Arel se malo igra sa DJ kontrolerom. Ja u svom fazonu standardno. Vidiš, to je na primjer jedan projekat gdje sam totalno ono što se tiče makanski slobodan. Znaš, i to je baš zanimljiv world projekat, ono gdje imam totalno slobodu da radim šta hoću u trenutku u kojem se nalazim, znaš. Jako mi je to zanimljivo, nego smo nas dvojica, bilo smo se zaletili, završili smo 4-5 numera izašla, ne znam, nego znaš, rad u studiju, pa malo te prikoči milion obaveza, ali to je projekat koji isto planiram, pored Šemsa i The Other Side of Gypsy isto da guramo, da radimo. Malo šta još da sam zaboravio da kažem, nemam pojma. E pa dobro, Meho ko Meho na sve strane. Ma ja, ali generalno baza će mi od sad ovo, pogotovo kad sad izađe album bit Hayat produkcija studio. I ovaj projekat sa Ivanom. Što se tiče, ajmo reći, ove komercijalne strane, najviše radim sa Arminom Muzeferijom. Tu opet spoljavam taj dio sa Ilahijama na neki način. To je to. Naleti neki festival, na primjer, evo sad već drugu godinu ću radit i omladinski festival u Maglaju. Joj, to mi je poznat. Takmičarska noć, jedna noć je zabavna, jedna je narodna. Tako je, na primjer, ali tu bude baš ogroman orkestar, bude simfonijski orkestar s bendom. Znaš, eto to mi je na primjer isto. Tako te neke projekte volim, znaš, da se pojavim, da sviram. Eto, to ti je to. E pa dobro mi je. Što imaš još? Nemam više ništa da te pitam, osim da ti poželim sreću i tebi i Ivanu s tim projektom. To me pravo zanima kako će da zvuče. Vjerujem će zvuči sjajno. Jedva čekam i ja da ga slušam i da dijelim i ponosan sam na vas. Ivan je sjajan momak. I evo, stigli smo do kraja podcasta. Hvala ti puno što se odvojio vrijeme po drugi put. Da ponovimo radi tehničkih poteškoća nismo mogli prvi put da snimimo. Hvala tebi na pozivu. Hvala Big Mother koji je tu presjedla sve vrijeme. Tako je, pratila da li sad ima amplituda tamo u studiju i ovdje, da li snima. Ili je naravno, je samo ja sam platio da ulazi, provjeravo je. E, dobre. Ništa. Želim... Ovo će se emtovati. Ovo ide, ljudi, ovo vjerujte, ja treći gledajte. Put nema šanse da snimam. Ne dolazim pa da... Hvala. He, hvala ti, Meho, puno. Hvala. Želim ti svu sreću. Popis pa se opet... Da ti ostani, ma, kako se šta ono kažu, kad dođeš u goste, jel da, ne ostavljaj, kako ono... Ima nešto. Svratit će se svatovi, kako je ovo, maj. E, dobro. Oh. Popili smo sok, sad odlazimo iz studija. Dragi gledaoci i oni, ili oni koji slušaju podcast, hvala vam puno na pažnji. 8. po redu podcast sa mojim prijateljem, bratom, kolegom, drugom, suborcem Mehom Radovićem. Uživajte u ostatku dana ili večeri, sve zavisi kad ćete ovo slušati, a mi se čujemo i gledamo u idućem podcastu. Ćao!